Beterna, vodeća kompanija za digitalizaciju u Hrvatskoj, u Zagrebu 25. listopada održala je 12. po redu Beterna Day. Riječ je o godišnjoj konferenciji s fokusom na nove tehnologije, a sada se pozabavila umjetnom inteligencijom u poslovanju, njenoj primjeni i izazovima u implementaciji. Stručnjaci na konferenciji zaključili su da će AI odigrati kritičnu ulogu za uspjeh tvrtki u sljedećih 5 godina. Tome u prilog ide podatak da 76% lidera planira povećati svoje investicije u AI u idućoj fiskalnoj godini, ali i da stopa rasta implementacija AI-a u regiji iznosi više od 60%. Pa, gledajte, da, pričali smo danas zapravo puno o tome da umjetna inteligencija čak i nije nešto novo, niti toliko revolucionarno kao što se sad možda i provlači kroz nekakav medijski narativ u zadnje vrijeme. Mi, naime, već dugo vremena radimo s time, ali isto tako, ako pogledamo malo dalje u povijest, da ćemo vidjeti da je ona samo nastavak vala nekakvih trendova i tranzicije, transformacija kroz koje smo zajedno prolazili proteklih 20 i 30 godina, a vjerojatno ako se okrenemo malo dulje u povijesti i više toga. Tako da jednostavno taj nekakav kontinuitet promjena je nešto s čim moramo svi prihvatiti i naučiti živjeti, jer jednostavno je neminovan i nezaustavljiv, ja bih rekao. Moram priznati da je nas malo iznenadio broj, naime, već samih sudionika u toku prijava. Morali smo ih malo i ranije zatvoriti nego što to običavamo. A pogotovo imajući u vidu da ovo nije prva, da pače ovo je ne znam koja po redu ovogodišnja konferencija vjerojatno na temu AI-a. Međutim, ono što se mi uvijek trudimo je zapravo da temu koju obrađujemo nekako pogledamo iz perspektive konkretnih primjena, kako bi naši sudionici mogli to odnijeti u svoje tvrtke, u svoje osobne živote, u konačnici i nekako dobiti nešto konkretno i opipljivo na temelju čega mogu onda nadograđivati i svoje ideje i svoje nekakve poslovne procese, možda i tako dalje. Što se tiče predavača, evo, zahvala svima još jednom što su se odazvali. Svake godine se trudimo privući što, ajmo reći, kompetentnije, naravno, predavače vezano uz temu koju obrađujemo i sudeći po nekakvim prvim povratnim informacijama sudionika, mislim da smo u tome u ove godine stvarno uspjeli. Reakcije su iznimno pozitivne i s druge strane vjerujem da će i sudionici imati nešto konkretno za ponijeti onda u svoje živote. Sljedeća nam je 13. Evo, nadam se da neće biti nesretna kao što to možda neki broj sugerira. Mi, naime, pratimo što se događa na tržištu. Ja u ovom trenutku ne znam konkretno što će biti tema, jer ako bi ju sad znao, vjerojatno bi za godinu dana bila totalno više deplasirana ili barem ne bi bila toliko konkretna. Mi, naravno, možemo nekako pretpostaviti nekakva predviđanja i trendove i uvijek baratamo sa nekim stvarima koje bi se onda mogle realizirati. Vjerujemo da ćemo kao i svake godine do sada naći onu koja će zanimati ne samo naše korisnike i generalno tržište, jer nama naše konferencije nikad nisu služile kao nekakav prodajni alat, nego su bile uvijek nekako mjesto gdje će ljudi dobiti više informacija, razmjenjivati nekakva znanje i u konkretnom slučaju u kojem ćemo i mi učiti isto tako od sudionika kao i oni od nas. Pa evo ga, već se sad veselimo nekako sljedećoj godini i sljedećoj konferenciji koja je, evo, nadamo se da će opet kao i što je ova bila po nekim parametrima biti rekordna.